Dobar dan, dragi učenici, drage učenice, i dobrodošli na još jedan online sat povijesti za učenike 8. razreda. Tema našeg današnjeg sata glasi Hrvatsko gospodarstvo između dvaju svjetskih ratova. Moje ime je Zrinka Racić i ja ću vam danas održati sat povijesti. Prije nego započnemo s obradom novog gradiva, nekoliko kratkih uputa. Što nam je sve potrebno za današnji sat? Kao i inače, pribor za pisanje, bilježnica, udžbenici te digitalni uređaj. Može to biti mobitel, tablet ili stolno računalo. Za vrijeme dok rješavate zadatke, zaustavite video i nastavite s predavanjem videa kad izvršite zadatak. Što ćemo nakon današnjeg sata moći, odnosno što ćete vi moći, objasniti društvene i gospodarske prilike u Kraljevini SHS, odnosno kasnije u Kraljevini Jugoslaviji, usporediti gospodarske prilike 1921. i 1931. opisati razvoj turizma u Hrvatskoj i naravno utjecaj turizma na gospodarstvo, te navesti razloge iseljavanja stanovništva iz Hrvatske u razdoblju između dva rata. Prije nego što započnemo s obradom novog gradiva, prisjetit ćemo se gradiva koje ste učili na prošlom online satu povijesti. Pitanja i odgovore možete zapisati ili možete usmeno ponoviti. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video i nastavite s predavanjem kad izvršite zadatak. Pitanja za ponavljanje su sljedeća. Objasni što se dogodilo u Narodnoj skupštini u Beogradu 20. lipnja 1928. godine. Navedi obilježja 6. siječanjske diktature. Kada je proglašena Kraljevina Jugoslavija, kakva je bila politička situacija? Nakoliko je Banovina podijeljena i ovdje možete vidjeti i primjer karte podjele na Banovine, pretpostavljam da se sjećate sa prošlog sata, te odgovorite uz pomoć karte u kojim se Banovinama našao hrvatski teritorij. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video i nastavite s pregledavanjem kad izvršite zadatak. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te možemo započeti s obradom novog gradiva. Govorit ćemo o gospodarskim i društvenim prilikama u Hrvatskoj između dvaju ratova. Naravno, da bi uopće mogli govoriti o gospodarskim i društvenim prilikama u Hrvatskoj između dvaju ratova, trebamo se prisjetiti kako je stanje bilo u svijetu i u Europi. Vaš zadatak je da odgovorite na pitanja kada i gdje je izbila velika gospodarska kriza, koje je europske države najviše zahvatila, te što misliš, je li pogodila i naš prostor? Objasni. Možete si zaustaviti video dok promislite o odgovorima na ova pitanja. Nadam se da ste se prisjetili događaja od 1929. godine, kada u SAD u slomom na Wall Streetu dolazi do velike gospodarske krize, a razlog tome je bila hiperprodukcija koja je zahvatila Sjedinjene Američke Države. Kako su mnoge države bile vezane za gospodarstvo SAD-a, kriza se proširila i po europskim državama, a u Europi najviše zahvatila Njemačku. Niti Kraljevinu SHS gospodarska kriza nije zaobišla, inače je gospodarstvo Kraljevine SHS zaostajalo za zemljama zapadne i srednje Europe. Osnovna obilježja stanja jugoslavenske države između dvaju ratova bila su slaba razvijenost i zaostalost i gospodarstva i industrije. Također, jedan od velikih problema je bila velika neujednačenost i neravnomjeran razvoj. Odnosno, one države koje su prije ujedinjenja bile u sklopu Austro-Ugarske monarhije, one su bile ipak razvijeniji dijelovi unutar Kraljevine SHS. Iako su te države unutar Austro-Ugarske monarhije bile slabije razvijene, u ovim slučajima su one prednjačile u svom gospodarskom razvoju. No, unutar zemlje su bile velike regionalne razlike. Većina stanovništva se tada bavila poljoprivredom. Preko 80% stanovništva se bavi poljoprivredom. Industrija je u to vrijeme bila slabo razvijena. U Kraljevini SHS Hrvatska i Slovenija su bile najrazvijeniji dio. Iako su Hrvatska i Slovenija koje su bile u sklopu Austro-Ugarske monarhije, tada su bile najzaostalije zemlje Austro-Ugarske države, a u novoj državi su postale najrazvijenije. Ona središta koja se ističu kao jača središta u Hrvatskoj su prije svega Zagreb,
koji je bio gospodarsko, industrijsko i financijsko središte. Ovdje možete vidjeti početak razvoja Zagrebačkog velesajma koji se zvao Zagrebački zbor. Ukoliko ste zainteresirani i želite saznati nešto više o nastanku Zagrebačkog velesajma, možete pretraživanjem interneta istražiti kada nastaje Zagrebački zbor, s kojom svrhom nastaje i kada je nastao, te kako se održao sve do danas, naravno pod nazivom Zagrebački velesajam. Uz grad Zagreb koji je prednjačio kao gospodarsko, industrijsko i financijsko središte, razvijaju se i ostala središta, Osijek i Split kao velika gospodarska središta. Ovdje možete vidjeti i plakat za 10. jubilarni velesajam koji se održao u Osijeku 1931. godine. Vaš zadatak je sljedeći, da pročitate tekst koji se nalazi u prezentaciji, te odgovorite na pitanja. Pročitaj tekst i usporedi koliko je stanovnika živjelo od poljoprivrede, a koliko od industrije i obrta. Je li se situacija promijenila nakon 10 godina? Usporedi koliko je stanovnika živjelo na 100 hektara u Kraljevini Jugoslaviji, a koliko u zemljama zapada. Kakva je situacija bila unutar Kraljevine? Gdje je bio problem najgušća naseljenost? Je li to moglo imati utjecaj na standard stanovnika? Što misliš, jesu li ti ljudi imali velike ili male posjede, misli se na poljoprivrednike, jesu li mogli biti konkurentni na tržištu? Je li u Kraljevini bila razvijena industrija? Objasni. U čijem su vlasništvu uglavnom bile tvornice u Kraljevini? Kako su se ti vlasnici odnosili prema našoj zemlji, misli se na vlasnike tvornica? Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video i nastavite s odgovaranjem kad izvršite zadatak. Sve odgovore ćete pronaći u tekstu koji se nalazi ovdje u prezentaciji. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te možemo nastaviti s obradom gradiva. Kako je bilo stanje u poljoprivredi i stočarstvu? Prije svega, privredna struktura pokazivala je da je Jugoslavenska država bila izrazito agrarna zemlja, odnosno da se većina stanovništva u to vrijeme bavila poljoprivredom. Međutim, ta poljoprivreda, iako se većina stanovnika bavi poljoprivredom, ona se nije razvijala, već je stagnirala. Za takvo stanje najviše je bilo razlog prenaseljenost, ali isto tako i usitnjenost posjeda i nedovoljna tehnička opremljenost. Samo je polovica poljoprivrednih gospodarstava imala vlastitu stočnu zapregu. Isto tako i upotreba gnojiva je bila vrlo mala. Naprimjer, ako usporedimo s nekim drugim državama, na jedan hektar oranice u Kraljevini se prosječno trošilo samo 1,1 kg umjetnog gnojiva, dok je recimo u to vrijeme se u SAD-u trošilo 11 kg, u Italiji 31 kg, a recimo u Nizozemskoj čak 329 kg. Također je stočarstvo u razdoblju između dvaju ratova bilo prilično zaostalo. Livade i pašnjaci koji su prema ukupnoj površini i kojih je bilo više nego oranica, oni nisu bili dovoljno dobro iskorišteni, tako da niti stočarstvo nije bilo dovoljno razvijeno. Jugoslavija je zaostajala i u uzgoju goveda i svinja, a upravo je ta stoka imala najvažnije mjesto u opskrbi stanovništva i mesom i masnoćama. Naravno, ni s ostalom stokom stanje nije bilo puno bolje. Kao što smo već rekli, veliki dio stanovništva se bavio poljoprivredom, ali veći dio poljoprivrednog stanovništva posjedovao je tek mali zemljišni fond i to usitnjen u male posjede. No, postojali su na drugoj strani veliki golemi kompleksi zemlje, ali su oni bili u rukama malog broja veleposjednika. I upravo zbog različitih povijesnih uvjeta razvoja zemlje koje su ušle u sastav Kraljevine SHS, na agrarnom veleposjedu postojali su vrlo različiti odnosi.
Neki su dijelovi države zaostajali za drugima, a neki su u odnosu na njih bili znatno napredniji. Upravo takva situacija unutar Kraljevine SHS nametila je potrebu za rješavanjem i provođenjem agrarne reforme. Cilj agrarne reforme je bila pravednija raspodjela poljoprivrednih zemljišta i pomoć seljacima, tako da je regent Aleksandar već početkom 1919. godine uputio proglas u kojem je obećao pravedno rješenje agrarnog pitanja, ukidanje kmetstva i velikih zemljišnih posjeda. Prema tome, zemlja bi bila podijeljena među siromašne seljake i bezemljaše, a bivši bi vlasnici posjeda dobili za to odštetu. Također, sve su te mjere se provodile uz kolonizaciju. Vaš zadatak je sada da istražite pretraživanjem interneta što je to kolonizacija i na koja područja i koja područja se koloniziraju. I je li naravno to utjecalo i na strukturu stanovništva. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Nadam se da ste uspješno pronašli što je to kolonizacija i koja su se područja kolonizirala. Vaš zadatak je sada da pročitate odluku Nacionalnog komiteta oslobođenja Jugoslavije i odgovorite na pitanja. Odluka se nalazi u službenom listu Demokratske federativne Jugoslavije. Ovo je odluka iz 1945. i odnosi se upravo na kolonizaciju, odnosno pitanje što se zabranjuje kolonistima i zašto. Tekst dodatno možete pročitati na poveznici i putem QR koda, a ovdje možete vidjeti koje je odluke donio Nacionalni komitet oslobođenja Jugoslavije. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te možemo nastaviti s obradom gradiva. U međuratnom razdoblju u Hrvatskoj se počeo razvijati i turizam. I ako se sjećate gradiva 7. razreda, vidjeli smo početke turizma da sežu negdje krajem 19. stoljeća, kada se javljaju prva turistička središta, znači kao što su Opatija, Lovran i Brijuni. A u međuratnom razdoblju nastaju brojna ljetovališta na Hrvatskoj obali. Pri tome su se isticali kao neka veća turistička i dosta atraktivna turistička središta Hvar i Rab, a među domaćim turistima bila je popularna i Crikvenica, pogotovo još prije Prvog svjetskog rata. Veliki broj je bio i domaćih turista, ali i stranih turista koji su dolazili iz Čehoslovačke, Njemačke, Austrije i Mađarske. Ovdje možete vidjeti jedan prospekt koji reklamira otok Rab. Vaš zadatak je da razmislite koja je važnost turizma za razvoj hrvatskog gospodarstva. Možete čak usporediti i sa današnjim ulogom turizma i ovo što se događalo ove godine, kako je to utjecalo, znači smanjen broj turista, kako je utjecao na gospodarsku sliku Hrvatske. Pogledajte naslovnicu turističkog prospekta otoka Raba. Uočite na kojem je jeziku pisana, možete učiti i glavni grad te države, na kojem je jeziku pisana, odnosno kojim je turistima namijenjena. Kad vidimo prospekte na stranom jeziku, što nam one govore, znači o dolasku stranih turista i jesu li oni također pozivani da dođu raznim pogodnostima i prospektima. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te možemo nastaviti s obradom gradiva. Prije svega u Hrvatskoj nepovoljno gospodarsko stanje u međuratnom razdoblju dovelo je do velikog vala iseljavanja stanovnika, iseljavanja Hrvata. Iseljavaju se u europske zemlje koje su bile u blizini, ali također odlaze i u prekomorske zemlje. Tako da veliki broj stanovnika se iseljava i u Sjedinjene Američke Države, u Ameriku, u Australiju, ali i u neke bliže destinacije kao što su Belgija, Njemačka, Francuska, Nizozemska, znači neke od
bližih europskim država. Koji su bili razlozi? Kod mnoge su bili ekonomski razlozi, znači gospodarska situacija u državi, ali i kod brojnih ljudi su bili politički razlozi. Neki od iseljenika su se u novim domovima uspjeli snaći, pronaći bolje uvjete života i rada, no mnogi su trpjeli teške životne i radne uvjete. Ovdje možete promotriti dva plakata, nalazi se u prezentaciji, te odgovorite na pitanja za koju destinaciju su prodaju se karte na ovim plakatima, za koje prijevozno sredstvo i što misliš koji su bili razlozi iseljavanja stanovnika iz Kraljevine Jugoslavije, objasni. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te da ste mogli pratiti i ovaj online sat, te da ste samostalno izvršili sve prethodne zadatke. Pred vama se nalazi jedna izlazna kartica. Na pitanje izlazne kartice trebali bi samostalno odgovoriti. Prvo pitanje se odnosi na grafikon koji se nalazi u prezentaciji. Vaš zadatak je da promotite grafikon koji prikazuje situaciju u gospodarstvu iz 1921. godine. Koja je djelatnost prevladala? Prisjeti se je li se situacija promijenila 1931. godine, objasni. Drugo pitanje, o razvoju koje djelatnosti svjedoči plakat, plakat u prezentaciji, objasni. Te objasni razloge iseljavanja stanovnika iz Kraljevine Jugoslavije. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, zaustavite video. Nadam se da ste uspješno mogli pratiti još jedan sat. Sretno izvršavanje svih zadataka i doviđenja do idućeg online sata povijesti.